U prva 3 video pokušao sam objasniti glavnu ideju kanala i kome je kanal namijenjen. Prije nego krenem s konkretnom obradom pojedinih tema, pokušat ću dati grubi pregled o čemu će na kanalu biti govora. Započet ću s 2 oblasti koje najbolje poznajem, a one su protuupalna prehrana dr. Barrya Searsa i naturopatska medicina iz perspektive dr. Joela Wallacka. Nakon toga prijeći ćemo na upoznavanje s ostalim holističkim sustavima medicine u mjeri koliko suradnici kanala budu za to raspoloženi. Tu mislim na upoznavanje s tradicionalnom kineskom medicinom, s indijskom ajurvedom, homeopatijom, travarstvom i drugim holističkim sustavima medicine. Jedna od ideje je i da pojedine zdravstvene probleme pokušamo sagledavati iz različitih smjerova, to jest tražiti da prijedloge za liječenje istog problema ponude predstavnici različitih holističkih sustava. Tako ćete imati priliku da sami birate jedan ili više mogućih načina liječenja ako imate neki zdravstveni problem. Pojedine tjelesne sustave i prakse ćemo pokušati osvijetliti iz kuta istaknutih stručnjaka koji pripadaju različitim medicinskim disciplinama. Tu mislim na problematiku zatrovanosti organizma raznim otrovima, na problematiku parazita, na važnost zdravog mikrobioma, na važnost disanja za zdravlje i slične teme. Donosit ćemo i kratke informacije o korisnosti raznih biljaka, preparata ili praksi za zdravlje koje su već publicirane na hrvatskom, srpskom ili drugim jezicima. Gdje zato dobijemo dopuštenje, dodavat ćemo dijelove tih već publiciranih videa ostavljajući linkove prema originalnim videima i kanalima. Gdje takvo dopuštenje ne dobijemo, prepričat ćemo vrijedan dio sadržaja. Ne volim prihvaćati tuđe tvrdnje koje ne razumijem ili mi nemaju smisla, samo zato što ih je iznio neki autoritet. Iz istog razloga ne želim ni vas dovoditi u situaciju da mi vjerujete na riječ. Zato ću, prije nego krenem dalje, vratiti se na neke izjave i teme koje sam već ovlaš dotaknuo u drugom videu koji nosi naslov o važnosti matematike za zdravlje i mentalitetu pilule. Tamo sam izrekao za mnoge bogohulnu tvrdnju da 3 izjave koje često čujemo, a koje gotovo svi uzimaju kao apsolutnu istinu, su zapravo u dobroj mjeri zablude. Te tvrdnje su: debljina je uzrok mnogih bolesti, pušenje je najveće zlo za zdravlje, brza hrana, stres i pušenje su uzroci današnjih zdravstvenih problema. Evo prvo kratkih aksiomatskih prigovora na ove tvrdnje. Kasnije ću ove odgovore malo proširiti i pojasniti. Debljina. Debljina nije uzrok mnogih bolesti kako se to obično misli. Debljina je samo jedan od simptoma tih istih bolesti. Pušenje. Mnogi drže da je pušenje jedna od najštetnijih aktivnosti. Čak i da sam pušač, a nisam, nikome ne bih savjetovao da puši. Ipak, htio bih reći par stvari o pušenju koje teško da se uzimaju u obzir. Vjerujem da je za fizičko zdravlje sam nikotin najbezazleniji sastojak dima cigarete. Nisam jedini koji si je postavio pitanje kako to da su do prije 50 godina mnogi dugovječni ljudi cijeli život pušili i bili u dobrom zdravlju do u duboku starost. Pretpostavljam da su katrani bili prisutni i u dimu ondašnjih cigareta i lula. Ali postoje još barem 4 elementa u kojima se duhan naših djedova razlikovao od ovoga što danas ljudi puše. Prvi je da je duhan uzgajan na način koji bi danas mogli označiti kao ekološki. Drugi faktor su razni aditivi koji se danas dodaju duhanu da pojačaju ovisnost ljudi o pušenju. Šuška se da se u cigarete dodaju i male količine nekih narkotika.
Da li u tome ima istine, ne bih znao. Treći važan, štetan element je filter cigarete. Iako bi namjena filtera trebala biti da snižava razinu štetnosti duhanskog dima, tako što u sebi zadržava krupnije čestice i katrane, po nekim mišljenjima isparenja koja prilikom pušenja nastaju od samoga filtera su štetnija od nikotina i od većine tvari koje filter zadržava. I posljednji faktor o kojem se najmanje razmišlja, a koji je potencijalno najveće zlo, su umjetna gnojiva koja se koriste u plantažnom uzgoju duhana. Radi se o tome da uz fosfor, koji je jedan od glavnih sastojaka umjetnih gnojiva, dolazi i element polonij. Taj polonij tijekom vegetacije dolazi u list duhana, a njegovim gorenjem nastaje radioaktivni izotop ovoga elementa, što znači da pušenjem ovakvih cigareta izlažete pluća radioaktivnom zračenju. Kad bih mogao onima koji ne mogu bez cigareta, savjetovao bih neka sami uzgajaju vlastiti ekološki duhan. Ali kako znamo, država se brine za nas, pa nam tako što nije dopušteno. Treća izjava je bila: brza hrana, stres i pušenje su glavni uzroci današnjih zdravstvenih problema. Pušenje sam već dotakao, pa ću ga ovdje preskočiti. Što sa stresom? Na koji se stres ovdje misli? Psihološki? Emocionalni? Pa zar toga nije bilo i u minulim stoljećima kad čovjek nije znao da li će imati hrane da preživi zimu? Da li će ostati bez života radi hira vlastitog lokalnog vladara u nekom od bezbrojnih ratova ili od razbojničkih bandi? Nije znao da li će umrijeti tijekom zime od hladnoće ili će ga rastrgati divlje zvijeri. U usporedbi s tim životnim iskušenjima, iskušenja današnjih stanovnika razvijenoga svijeta su kamilica, a ipak upravo se taj dio svjetske populacije najviše tuži na stres. Ali ne postoji samo jedan izvor stresa, već ih je koliko i stresora. Mogao bih sad iz rukava nabrojati 10 različitih stresova. Sam stres nije problem ako smo mu povremeno izloženi. On nas tada jača. Problem je kad smo u stalnom stresu. Glavni način borbe protiv stresa je izbjegavanje stresora. Ako se misli na mentalno-duševni stres, onda je glavni način njegovog izbjegavanja mentalna i duševna higijena i razvoj pozitivnih osobina ličnosti. Naravno, postoje i faktori koji su čisto materijalne prirode. Koji god stresor bio uzrok stresa, najčešće ga prati povišena proizvodnja hormona stresa, kortizola. Pošto se na ovom kanalu ne želim baviti moralno-teološkim temama, njih ću namjerno ignorirati, a bavit ću se čisto materijalnim dijelom problema. Ne radi se o tome da bih bio ateist, ali bojim se da ulaženje u teme duha može predstavljati veću distrakciju nego pomoć u sagledavanju problema. Bojim se da područje duha u svojoj naravi daleko nadilazi ono što mi kao prosječni ljudi o tome možemo sa sigurnošću znati. Da smo sa svojim razumijevanjem daleko od stvarnosti kakva ona zaista jeste. Bojim se da bića duhovne razine jednog Isusa tek mogu s nekom dozom sigurnosti razumjeti taj dio stvarnosti. Pa čak i takve veličine kao što je Isus su imale problem kako duhovne istine prenijeti običnom čovjeku. Da nije tako, ne bi Isusove propovjedi bile pune alegorija i slikovnih prikaza. Iz te perspektive, kad običan čovjek pokušava druge ljude učiti o duhovnim istinama, mislim da se radi o obliku pretjeranog pojednostavljivanja problematike, o narcisoidnosti, egzibicionizmu ili pak o pokušaju manipulacije, a najčešće je u pitanju kombinacija više ovih faktora. Zato mislim da ako neko iskreno teži dobru, dovoljno je slijediti Isusove savjete o tome kako treba živjeti ili, ako su nekome draži nekršćanski koncepti,
može, na primjer, slijediti osmerostruki plemeniti put kako naučava budizam. Bilo što od toga neko odabrao ili odabrao nešto treće, neka to bude svačija osobna odluka u koju ovdje ne želim da ulazimo. Zato bih s ovom temom ovdje završio bez želje da se u nju vraćamo. Vratimo se na materijalni dio problema. Prehrana je jedan od bitnih elemenata koji može utjecati na podizanje razine kortizola ili na njegovo snižavanje. Tako, na posredan način prehrana može u značajnoj mjeri utjecati na razinu stresa, bilo da ga podiže ili da ga snižava. Da se na ovom mjestu ne bih previše udaljavao od teme, u narednom kratkom videu objasnit ću vezu prehrane i kortizola, odnosno prehrane i stresa. Brza hrana. Jeste li ikad čuli razumno i logično objašnjenje o tome kako i zašto je brza hrana toliko štetna? Tvrdim da ako se znaju razlozi koji stvarno neku hranu čine problematičnom, onda i brzu hranu možemo uz neke modifikacije konzumirati na način koji podupire zdravlje, a ne da ga apsolutno ugrožava. Ako provedete vlastitu anketu među ljudima koje poznajete, a boluju od neke teške kronične bolesti, uključujući i one koji imaju neki oblik karcinoma, mogli biste se iznenaditi ako saznate da većina tih ljudi iznimno rijetko jedu brzu hranu. Tome, mnogi od njih nisu pušači. Ovakvi pokazatelji bi vam mogli biti znak da nešto jako nije u redu s popularnom mantrom o glavnim demonima koji nam kradu zdravlje. A ono što vrijedi za brzu hranu vrijedi i za slatkiše u smislu da se i njih može pripremati i konzumirati tako da podržavaju zdravlje, a ne da nam apsolutno štete. Često puta se pravi velika greška kad se stavlja znak jednakosti između zdravih namirnica i zdrave prehrane. Smatram da su to dvije različite stvari. Moguće je najzdravijim namirnicama, svježim i ekološki uzgojenim, hraniti se nezdravo. S druge strane, moguće je namirnicama znatno slabije kvalitete hraniti se neusporedivo zdravije. Pitate se kako? Odgovor je jednostavan. Sve što pojedemo ili popijemo proizvodi određeni hormonalni odgovor u tijelu. Da li će se aktivirati lučenje hormona koji pomažu zdravlju ili hormoni koji štete, ne ovisi samo o vrsti hrane koju konzumiramo, već i o količini pojedinih namirnica, kao i o vremenskom režimu hranjenja. Pravi uzroci epidemije kroničnih bolesti kojoj svjedočimo, a koji počinje od 70. 80. godina 20. stoljeća, nisu pušenje, stres i brza hrana, već pazite sad. Prevelika konzumacija jeftinih biljnih ulja, prevelika konzumacija rafiniranih ugljikohidrata i treće, smanjena konzumacija zdravih masnoća ili preciznije dugolančanih omega-3 masnoća iz ribljega ulja. Sumnjam da je ovakva teza ikome intuitivna. Međutim, mnoge stvari u svijetu i životu nisu intuitivne. Ako ćemo zaključivati intuitivno, to jest ako se oslanjamo samo na naša osjetila, onda ćemo zaključiti da se sunce kreće oko zemlje i dijelom kroz zemlju. I premda gledamo stvaran fenomen, naše razumijevanje onoga što se stvarno dešava odudara od onoga što se nama čini. Istina, danas znamo da su to zablude, a pravo pitanje je koliko sličnih zabluda ima u drugim područjima ljudskoga iskustva. Moja namjera na ovom kanalu će biti da sve one zablude vezane za zdravlje, koje sam osobno osvijestio ili kojih su svjesne dame i gospoda koja će biti suradnici i mentori ovoga kanala, da te zablude objasnimo i razobličimo. Znanje je najbolji, a možda i jedini put prema slobodi. Ne samo da postoje ljudi kojima nije u interesu da razumijete stvari koje oni znaju,
jer tako nas mogu držati u mentalnom i ekonomskom ropstvu. Već i sam svijet kao takav nije briga za naše zablude. A platonistički pogled na život i svijet, po kojem se red s viših sfera postojanja samo preslikava na ovaj materijalni svijet, bojim se da je previše idealistički i nerealan. Više puta ću na ovom kanalu ukazivati na slabo poznate činjenice koje potvrđuju ranije izrečene tvrdnje. Krenimo od pojma eikosanoida, o kojima se danas na medicinskim fakultetima uči jednako malo kao što se uči i o utjecaju prehrane na zdravlje i bolesti. Još prije 10 godina pitao sam jednu mladu liječnicu 2 pitanja. Koliko su na fakultetu učili o utjecaju prehrane na zdravlje i što su učili o eikosanoidima? Zaključak odgovora na oba ova područja bi se mogao svesti na 3 riječi. Jedno veliko ništa. Ako netko od liječnika koji budu slušali ovaj video misle drugačije, neka me demantiraju. Volio bih da su se stvari u tom dijelu u međuvremenu promijenile u pozitivnom smislu. Pošto je tema eikosanoida prezahtjevna da bi je se shvatilo kroz nekoliko rečenica, jedan od narednih videa posvetit ću samo njima. Ovdje ću, da bi skinuo s njih koprenu tajnovitosti, samo reći da je to jedna ogromna grupa autokrinih hormona. Zapravo se radi o 2 grupe hormona sa suprotnim djelovanjem. Jednu grupu uvjetno zovemo dobrima, a drugu lošim eikosanoidima. Gotovo svi smo čuli za endokrine hormone. Manje, ali još uvijek velik broj ljudi je čuo za parakrine hormone. A za autokrine hormone se čuli veoma rijetki. A upravo su oni ključ razumijevanja današnje epidemije kroničnih bolesti. Oni su ključ razumijevanja upale i posebno tihe upale koja se nalazi u temelju praktično svih bolesnih stanja. Sam termin tiha upala znači da je njen intenzitet ispod razine bola, pa ga nije moguće fizički osjetiti, ali ona poput hrđe nagriza cijeli organizam da bi onaj organ ili sustav organa koji je kod osobe najslabiji prvi pokazao znakove bolesti. Kad vam u sljedećem videu objasnim svojstva i djelovanje eikosanoida, bit će vam jasno zašto ima smisla izjava da su glavni uzrok trenutne epidemije kroničnih bolesti prevelika konzumacija jeftinih biljnih ulja, prevelika konzumacija rafiniranih ugljikohidrata i treće, smanjena konzumacija zdravih masnoća ili preciznije dugolančanih omega-3 masnoća iz ribljega ulja. Ukoliko vam se ovaj video dopao, pozivam vas da ga lajkate i da se pretplatite na kanal. Možete nas pomoći i malom donacijom. Predlažem da si uzmete u naviku provjeriti dodatne informacije koje imate u opisu naših videa, kako ovoga, tako i budućih. Do sljedećeg druženja srdačno vas pozdravljam.